Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Pressing SBTV-a. Zahvaljujući brojnim razvojnim projektima, ali i velikoj količini sredstava koji su povukli iz europskih fondova, grad Bjelovar je u godinu dana postigao zavidne i vodeće rezultate i u vrhu je najprosperitetnijih gradova u Hrvatskoj. Meni je ostala osobita čast u studiju SBTV-a prigodno pozdraviti prvoga čovjeka Bjelovara, s nama je gradonačelnik gospodin Dario Hrebak. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, kako smo rekli u uvodu, prošlo je već nešto više od godinu dana od kako ste gradonačelnik, pa evo, za početak možda da se osvrnemo na to proteklo vrijeme. Što ste ostvarili i kako ste zadovoljni zapravo? Godine, 3 mjeseca nije malo, a puno se toga napravilo u Bjelovaru. Mogu reći da sam doista zadovoljan. U godinu dana, što ste sami rekli, vrlo jedan kratak razdoblje u politici, ali s druge strane stvarno ono što smo si zacetali, ostvarili smo puno više od toga i evo mogu s ponosom reći, imali smo i prije nekoliko mjeseci tiskovnu konferenciju točno na, dakle, na polovici ove, to jest na ove godinu dana, gdje smo u biti objasnili građanima što smo sve obećali i što smo sve ispunili. Praktički 80% onoga što smo si zacrtali u nekakve 3-4 godine ćemo odraditi, 80% toga smo i odradili. Tako da, evo, zanimljivih imamo projekat ovih godinu dana po kojima smo postali poznati. Dakle, Bjelovarski doručak, gdje smo lokalne OPG-ovce stavili zajedno u jednu, rekao bih, na jednu ovoga zajedničku ideju da, dakle, svi proizvodi, svježi proizvodi iz Bjelovara svakodnevno se isporučuju u škole i u vrtiće. To smo uspjeli. Uspjeli smo još i u nekoliko restorana ih progurati. Tako da u biti, a naravno, sve naravno kroz javnu nabavu, dakle, da budemo i povoljniji nego što je do sad bilo ovoga i doista, evo sad naši klinci jedu svakodnevno svježu voće, povrće, med, beskvasni kruh, dakle, zdravu bez aditiva, zdravu domaću hranu, recimo to je jedan projekt, pa onda znate i sami da smo dosta toga posvetili razvoju poduzetništva, snažnom povlačenju sredstava iz europskih fondova, dakle, sve to u godinu dana možemo biti jako zadovoljni. Ostalo je dosta razvojnih projekata, pa evo možemo istaknuti neki od najvažnijih koji su realizirani ove godine dana. Tako, imali smo dosta projekata koji smo isto tako realizirali nakon nekoliko desetaka godina. Smo obnovili Bjelovarski bazen. S druge strane, evo, dobili smo energetske obnove svih škola područnih, dakle, po okolnim mjestima oko grada Bjelovara koje nisu dirane po 40-50 godina. Kompletno će biti obnovljene, možda jedan dio njih će biti vjerojatno i do kraja godine, se ovisi o procesima javne nabave, ali uspjeli smo izvući to iz europskih fondova, dakle, nekih 10 milijuna kuna, 15 milijuna kuna iz europskog fonda vezano za projekt Zaželi, kojim smo zaposlili 77 dugotrajno nezaposlenih žena. Dakle, imamo dosta ovog projekata koje smo ostvarili. Evo, sada smo trenutačno radimo jednom projektu zajedno u suradnji s Hrvatskim cestama vezano za približavanje Zagreba Bjelovaru. Dakle, Zagreb će biti 10 minuta bliži Bjelovaru jer ćemo zajednički obnoviti jednu cestu koja je uz pomoć koje će se otvoriti i dio brze ceste prema Bjelovaru koji je gotov i završen. Tako da možemo biti stvarno zadovoljni. Ove godine smo povijesno, rekao bih, otvorili najveći preko 50 gradilišta je bilo otvoreno u gradu Bjelovaru. Dakle, to su sve više manje komunalne gradilišta, zamjena kanalizacija, vodovoda, asfaltiranje onih cesta koje nisu bile do sada asfaltirane u gradu. Dakle, ja sam si rekao da u prvoj godini mandata ne želim da ni jedna cesta na području grada gdje živi neka obitelj da bude neasfaltirana, dakle, da bude makadamska. Mislim da ćemo to isto tako do kraja godine završiti. Ostalo su još 2, jedno 5-6 smo ih riješili. Tako da, doista, u ovih prvih godinu dana dosta napravljeno. Grad Bjelovar je, evo, kako smo rekli, uvodu među vodećima u Hrvatskoj po povučenim novcima iz europskih fondova. Što je doprinjelo primarno tome uspjehu? Ja sam osobno najponosniji upravo na taj detalj. Dakle, kao gradski vijećnik i to oporbeni gradski vijećnik, zadnje 4 godine sam upravo govorio o tome kako Bjelovar ništa ne radi po tom pitanju povlačenja sredstava iz europskih fondova. Mi smo sa nekakvih, ne znam, dakle, 50. 60. mjesta, u godinu dana smo uspjeli doći do 4. mjesta po službenim podacima Ministarstva financija, po izvlačenju
iz sredstava iz drugih izvora financiranja, dakle ne samo europskih fondova, a deveti smo po izvlačenju sredstava iz europskih fondova, uspješnosti izvlačenja. Tako da osobno sam najponosniji upravo na taj dio. Složili smo jednu novu ekipu, novu mladu ekipu, mladi perspektivni ljudi, podigli smo im plaće, stimuliramo ih za projekte koji rade, dakle još imaju pravo na dodatak na plaću. Dakle, sjećate se i taj dio smo isto predstavili hrvatskoj javnosti. Ja osobno mislim da ne mogu svi jednako raditi. Dosta je bilo uravnilovke, oni koji rade uspješnije u gradskim upravama nisu svi uhljebi. Dakle, oni koji rade uspješnije, ti će dobiti još više na plaću, tako da doista želimo stimulirati mlade perspektivne ljude za rad. S druge strane, zašto ne bi nekom dao 1000 kuna na plaću ako ti uspije povući projekt koji je vrijedan, ne znam, nekoliko milijuna kuna. Mislim da je to nemjerljivo i da gradski proračun to neće trpiti, a s druge strane ipak postavljaš razliku između onih koji su sposobni i onih koji su manje sposobni. Konačno je realna motivacija svakome. Naravno, upravo to. Možda i one koji se do sad nisu trudili, nisu se zalagali. Dakle, bilo je faza uravnilovke, svi, kogu god radiš, da, svako dobije istu plaću na kraju mjeseca, a sad će ipak biti malo drugačije. Oni koji će raditi više, ono što pročelnik, dakle, pročelnici vide ako neko radi više, ako se neko zalaže, predlažu gradonačelniku, donijeli smo pravilnik, temeljem kojeg gradonačelnik onda sukladno toj preporuci može nekome dati veću plaću. Prvi ste grad u Hrvatskoj koji je uveo projekt Tax Free, znači oslobodili ste porez za svoje građane. Kako teče ta primjena tog projekta? Pa gledajte, mi nismo, to je jedan tax free model, nismo mi oslobodili građane poreza, nego smo jednostavno one građane koji žele investirati na području grada Bjelovara, žele napraviti neku novu proizvodnu halu, žele otvoriti svoju novu firmu, oslobodili smo ih dakle komunalnog doprinosa na gradnju te zgrade, komunalne naknade, dakle sljedećih 5 godina, ukoliko naravno nekoga i zaposle. I naravno dajemo im zemljište za 1 kunu ukoliko žele to raditi negdje drugdje, ali ako žele to raditi u svom vlastitom dvorištu, isto tako oslobađamo ih svega sljedećih 5 godina. To je jedan način na koji mi želimo stimulirati poduzetništvo. S druge strane, mi smo odlučili i IT sektoru. Zašto baš IT sektor i zašto baš u Bjelovaru IT sektor? Upravo zato što mi imamo veleučilište prije godinu dana, jer smo dakle dobili status veleučilišta na kojem među ostalim je i studij računalstva. I sukladno tome upisujemo svake godine 60-ak studenata računalstva. Imamo dakle i naše bjelovarčane koji su studirali informatiku negdje drugi, vratili su se u svoj grad. Dakle, mi smo odlučili upravo za te firme, IT firme koje sad traže radnu snagu. Ukoliko neko dođe, dajemo im prostor, gradski prostor gratis i sve režijske troškove gratis, i to zauvijek, dok god odluči imati firmu upravo u Bjelovaru. Evo, došlo nam je da se pohvalimo, najbrže rastuća IT kompanija u Hrvatskoj je Serengeti, koja je odmah zaposlila 10-ak ljudi sa plaćama većim od 15.000 kuna. Dakle, to je onako jedna super dobra stvar za Bjelovar. Ja vjerujem da će još takvih firmi doći upravo zbog toga što im mi nudimo ove stimulativne uvjete, ali ono što je najbitnije, nudimo im radnu snagu kroz 2 ili 3 godine. Zahvaljujući suradnji sa IT sektorom, uspjeli ste i digitalizirati sve gradske ustanove, znači nema više toliko papira. Pa gledajte, taj proces još traje. Međutim, do 1.12. nam je zadani rok. Već smo neke od poslovnih procesa u gradskoj upravi digitalizirali. Upravo sada planiramo napraviti i javnu nabavu. Dakle, napravili smo javnu nabavu za konzultantsku uslugu, dakle da vidimo što mi to želimo. Napravili smo dakle negdje preko 100 poslovnih procesa koje planiramo digitalizirati. Ide javna nabava i kroz nekih 4 mjeseca završavamo i ovaj drugu fazu digitalizacije. Dakle, da doista 100 poslovnih procesa koji se svakodnevno obavljaju u gradskoj upravi, da se doista digitaliziraju, i time ćemo mi stvarno doista postati, kao što ste rekli, prvi hrvatski grad bez papira, gdje će građani moći stvarno u nekom realnom roku podnijeti bilo koji zahtjev u gradskoj upravi, ne tako da odu u gradsku upravu, nego će im biti mogućnost da to napravi svoje fotelje unutar svog dnevnog boravka. Spominjali smo da ste puno radili na energetskim obnovama i škola i javnih zgrada u Bjelovaru, pa evo, kakvi su efekti tog procesa? Pa tako je, tu imamo odlične rezultate, dobili smo sad nedavno 6 novih projekata odobrenih.
6 škola koje ćemo obnoviti po našim ruralnim područjima, uh-huh. dakle po selima u krugu grada Bjelovara. Prošle godine smo dobili 2 odobrena velika projekta vrijedna 8 milijuna kuna, dakle zgradu glavnog dječjeg vrtića u Bjelovaru. Imamo sad isto tako radove pri završetku druga osnovna škola, 4 su osnovne škole u gradu Bjelovaru. Planiramo u ovoj novoj fazi sad u 9. mjesecu prijaviti još dodatnih 15 objekata. Naime, zašto je to dobro? Po mom mišljenju, kada dobiješ 70 ili 80% bespovratnih sredstava za sanaciju objekata koje naravno nisu dirani po 10, 15, 20 i više godina i praktički moraš osigurati samo 20, 25% svog učešća, onda je to vrlo, vrlo prihvatljivo, pogotovo ako imamo još i povoljne uvjete kreditiranja preko Hrvatske banke za obnovu razvoj od 0,5%, to je jako isplativo i mi smo pripremili evo preko 20 projekata koje ćemo prijaviti, od toga evo sad 15, 6 nam je odobreno i još 15 projekata ćemo prijaviti sad u 9. mjesecu. Koliko je to prilike miliona? Pa ja mislim da je to negdje preko 50, 60 milijuna kuna koje ćemo dakle realizirati u sljedećih godinu i pola dana. Svaka čast, to su zaista pozitivne vijesti i dobre informacije. No uvijek postoji kritičara, nikad dovoljno nije. Što god napravili, kako se nosite sa svim tim izazovima? Jer, dakle, ili ljudi imaju prevelika očekivanja ili bi sve htjeli preko noći, vjerujem da vam nije jednostavno. Pa ja sam iskreno prezadovoljan. Baš sam neki dan razgovarao sa svojim kolegama i sa zamjenicima i rekao sam, nije dobro. Uh-huh. Jer previše imamo onih koji nas hvale i oni koji nas podržavaju. Uh-huh. Kritika je uvijek dobro došla. A oni kritičari koji sada jesu, kritiziraju iz nekog interesa. Da li zbog toga što više nisu u nekim kombinacijama vezanima za suradnju s gradom ili čisto iz neke obijesti. Ali ja bih volio da ima još dodatnih nekih realnih argumentiranih kritičara, jer time i mi postajemo sami puno, puno bolji. Iskreno, prezadovoljan sam, ali kažem, s druge strane isto tako treba biti i oprezan, nije dobro kada te previše hvale, jer onda se i ljestvica podiže prema više, a jako je teško kada si, evo, rekao bih, u ovih zadnjih godinu dana smo stvarno puno energije uložili, puno se toga napravilo, međutim, teško će biti da ovih godinu dana doista sustići u sljedećoj godini, jer stvarno dosta se napravilo i sad trebamo prestići sami sebe u biti u sljedećoj godini. Ljestvica visoko podignuta sami sve više i više. Pa vjerujem da će tako put uspjeha vaših veslača, dakle na nedavnom maratonu Lađa, ostati u vrhu. Da. To smo čuli da su dakle vaši... Evo, nadamo se. Da. Nadajmo se, ali evo i njima isto tako teško. Bili su prvi i sada više nije. Bili su na ekipa dakle naših Lađara koji su se utrkivali na Neretvi. Dakle, osvojili su prije 2 godine prvo mjesto i to je bilo opće iznenađenje i šok. Mislim, bili bi zadovoljni sa drugim i sa trećim mjestom. A sad je već razočaranje ako ste drugi ili treći. Da. Tako ja sam im baš rekao, evo, sada 2 godine za redom smo bili drugi. Međutim, već je onako, rekao bih, nije to neko kao iznenađenje, ali realno gledajući u takvoj konkurenciji drugo mjesto je sjajno mjesto. Da, ali sportaši su nam uvijek dobar poticaj da nastavimo dalje, da ustrajemo u svemu tome. Evo, ono što je aktualno pitanje na razini cijele Hrvatske, to je demografska situacija. Pa evo, kako je na području grada Bjelovara? Pa, nažalost, mi ni po čemu ne odudaramo od hrvatskog prosjeka. Ono što mene veseli me da, naravno, kad govorim o demografskoj obnovi, ja osobno ne volim komentirati demografsku obnovu na način da mi pomažemo sad time što da li će neko dijete se roditi, da li će to utjecati rođenje djeteta, upravo zbog toga što ste dali 1000 ili 2 ili 5000 kuna jednokratne pomoći. Mislim da to nije sustavan pristup rješavanju upravo ovog problema demografske obnove. Upravo ja osobno mislim, naravno, to je jednokratno i to neće sigurno ljudi raditi na stvaranju potomstva zbog toga što ćete im isplatiti 2 ili 3 ili 5 tisuća kuna. Ali da bi tom problemu trebalo sustavno pristupiti, trebalo bi da mi tome, ja na takav način to gledam. Ono što je dobro, znači prvi preduvjet je da moraju ljudi imati posao. Drugi preduvjet je da taj posao, da se
koji rade da moraju imati neku pristojnu plaću. Mene veseli što je nezaposlenost bila rupala, ali to je samo statistička jedna ovoga, rekao bih, kategorija. Međutim, zaposlenost je počela rasti i to je dobro. 400 ljudi radi u Bjelovaru više nego prije godinu dana i to je dobro. Ono što nije dobro, nije dobro da se plaća ne diže onoliko koliko bismo mi svi htjeli. Treća stvar, treća kategorija koja je bitna za demografsku obnovu po mom mišljenju su vrtići. Govorimo dakle o lokalnoj razini i iz nekakve domene rada gradonačelnika. Mi ćemo sada, što se tiče vrtića, dakle već smo dva vrtića energetski obnovili, spustili smo cijenu vrtića zajedno u suradnji s našim koalicijskim partnerima, dakle sa 700 kuna na 750 kuna na 600 kuna, a od sljedeće godine ćemo sa 600 kuna spustiti još dodatno na 500 kuna. I sa tim da očekujemo još i izgradnju još jednog dodatnog vrtića u gradu Bjelovaru, u potpunosti novog, ja ne znam, možda 30-40 godina ovoga, zadnji vrtić u Bjelovaru je napravljen. Dakle, još ćemo jedan vrtić preko europskih fondova probati izgraditi. Obnoviti ćemo, planujemo obnoviti sve vrtiće, i privatne i gradske vrtiće. Uključili smo se i ovaj projekt ministarstva rada i ministarstva demografije koji zajedno rade. Dakle, iz programa vezano za popodnevnu smjenu rada u gradskim vrtićima. Tamo smo prijavili jedan veliki projekt težak 15 milijuna kuna za popodnevnu smjenu u vrtićima, iz kojeg ćemo isto tako planiramo obnoviti jedan dio privatnih i gradskih vrtića. Dakle, ta treća kategorija su vrtići i kad se sve to posloži, kad se posloži gospodarska situacija, podignu plaće, kad se banke, a evo sad su i kamate na kredite ovoga, su dosta, rekao bih, prihvatljive, grad se još planira uključiti i u izgradnju POS stanova, dakle, gdje bismo stvarno mlade obitelji zadržali da mogu jeftino, dugoročno, uz povoljne uvjete kupiti stanove. I onda mislim da je to jedan, rekao bih, sustavan uz pomoć države, sustavan način kako, na koji način pod pomoći demografsku obnovu. Kad su ljudi sretni, zadovoljni, kad imaju svoja stalna primanja, kada su ta primanja pristojna, kada imaju riješeno stambeno pitanje, ja mislim da onda nikakav nije problem da se počnu baviti zasnivanjem obitelji. A niste imali puno odlazaka iz grada? Pa gledajte, mislim, teško je to procijeniti. Ono što ja mogu po statističkim podacima vidjeti, da sigurno imamo 2 do 3 tisuće ljudi manje radno aktivno sposobnih nego što je to bilo prije, ne znam, 8 ili 10 godina. Dakle, to je ono što vidim po službenim statističkim podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i to je ono što nije dobro, ali to je sigurno plod i iseljavanja, ali naravno i odlaska ljudi u mirovinu i smanjenja, što je neminovno će se broj radno sposobnih sigurno s godinama smanjivati. Možemo sigurno zaključiti da je 5 do 10% stanovništva grada Bjelovara jednostavno otišlo, kao što je to i slučaj ovdje u Slavoniji ili negdje drugi, nekom drugom dijelu Hrvatske. Da, nije prilike nikako velika razlika. Da. Što je, spominjali smo dakle i prometnu infrastrukturu, dosta toga radite na održavanju i cesta na području grada, no ono što je ključno, to je bila prometna povezanost s ostatkom Hrvatske ili možemo reći izoliranost do sada. Što planirate poduzeti po tom pitanju? Dakle, osim što ste spomenuli, dakle, poveznicu sa Zagrebom, nekako je potrebno i ovaj dio središnjeg i istočnjeg dijela Hrvatske povezati na autocestu. A meni imam mnogi kolege iz govore, imam dosta prijatelja u Križevcima, recimo, koji je grad vrlo blizu Bjelovara, druga županija, ali blizu Bjelovara. Prije 2 godine dobili su brzu cestu koja direktno praktički dolazi u centar grada i gospodarstvo je živnulo. To je definitivno počelo se širiti. Znači, cesta vam je jedan od glavnih i osnovnih elemenata, dakle, prometna povezanost da bi se gospodarstvo još jače razvilo. Bjelovar stalno muku muči sa tom brzom cestom koja treba doći do grada. Imamo još 17 km praktički ceste koja treba doći do grada, a još ni onih 15 km do mjesta Farkaševac, koja praktički već napravljena, ne znam, 200 i nešto milijuna kuna košta, ne može biti pušteno u promet dok god se ovaj krak ne završi do kraja. Upravo zbog toga da bismo barem taj dio pustili u promet, smo jednu lokalnu cestu zajedno s suradnjom s Hrvatskim cestama odlučili obnoviti i tu ćemo investirati, dakle, Hrvatska cesta će investirati nešto više od 20 milijuna kuna upravo u obnovu tog dijela, tako da bi barem jedan dio, dakle, prometa preusmjerili tu i kako bi Bjelovar, opet kažem, barem 10 minuta bio bliže Zagrebu. Ja se nadam u idućih 5-6 godina će i tih
završnih 17 km ceste doći do Bjelovara. Evo, nadamo se da će država imati tu razumijevanje da nas poveže sa Zagrebom i da doista gospodarstvo Bjelovaru bukne, da se stvore svi preduvjeti da se to napravi. Zato upravo mi radimo upravo sa novim preduvjetima. Evo, sad radimo jednu veliku gospodarsku zonu, zonu Velikog Koridora, dakle, koja je upravo bi trebala biti, ne znam, 200-300 metara udaljena od brze ceste buduće koja treba doći do Bjelovara, koja će isto tako, vjerujem, otvoriti neka nova radna mjesta i značiti jedan novi napredak grada Bjelovara. Putovati recimo iz Slavonije u Bjelovar uvijek isto malo duže jer se mora skrenuti s autoceste na nekakve lokalne tipa Novska, Kutina. Postoji mogućnost i tu spoja s autocestom? Pa to sad još nemamo u planu, ali koliko znam, kolege iz Virovitice rade upravo na takvoj jednoj priči, što ne bi bilo loše ni za grad Bjelovar. Međutim, naravno da nama koji gravitiramo prema Zagrebu ipak bitni ovaj dio do Zagreba i to nam je sad prvo i osnovni cilj, dakle da nađemo što prije način kako napraviti tih zadnjih 17 km do Bjelovara, jer doista ovoga, ja sam uvjeren da će to značiti jednu novi početak za razvoj gospodarstva i dalji napredak grada Bjelovara. Ova lokalna cesta od Garešnice prema Bjelovaru, pretpostavljam da je ona isto jedna od ključnih prometnica koja povezuje taj dio županije, relativno u stanju skorašnje potrebe obnove. Kažu da, jedan put sam razgovarao s jednim isto tako kolegom, kažem pa zašto insistirate na ovom kraku, pa još niste ovaj krak napravili. Što više ceste prolazi kroz naš grad, to smo mi uspješni. Tako da, bilo koja cesta koja prolazi kroz grad Bjelovar sigurno da dobro došla. Nama je trenutačno najbitnija ova do Zagreba. Turizam je jedan od najvažnijih grana gospodarstva, evo i kako na moru, tako i u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Pa evo, što grad Bjelovar čini na razvoju turističke infrastrukture i kakvi su eventualni rezultati ostvareni u segmentu turističkih noćenja i posjeta gradu Bjelovaru? Gledajte, nama, mi možemo sada se hvaliti kako nam je duplo za duplo porastao broj noćenja u gradu Bjelovaru odnosno na prošlu godinu, ali realno gledajući to su sve onako sitne, male, minimalne brojke. Naravno da nam je dosta smještenih kapaciteta, trebamo tu raditi, imamo samo jedan hotel na području grada Bjelovara, imamo nekoliko sjajnih OPG-ova koji su tu dodatno mogućnost smještenih kapaciteta proširili čak na jednu zavidnu razinu. Međutim, to je sve još uvijek premalo. Premalo je iz razloga što možda stvarno kontinentalni turizam se, nekako rekao bih, preslabo razvija na ovim našim područjima, iako po mom mišljenju ne bi trebao biti ništa manje bitan od onog našeg pravog, dakle, jadranskog turizma. Naše more je ipak najveći magnet, međutim, zašto i mi ne bismo svi ovi turisti koji prolaze, pa evo iz Mađarske dolaze i prelaze preko grada Bjelovara da bi došli na more, zašto ne bismo i to je tu priliku iskoristili, pogotovo, kažem, kada se otvori ova brza cesta. Imamo tu određene napretke u suradnji sa državom, ministarstvom turizma, poboljšavamo biciklističke staze, infrastrukturu na području grada Bjelovara, dižemo taj turistički segment, ali trebati će tu jako puno vremena. U Slavonskom Brodu ste evo i ove godine odali počast poginulim bjelovarskim braniteljima, pripadnicima 105. brigade koji su dali najveću žrtvu za obranu domovine ovdje na povijesnoj granici uz Savu. Možemo li iz te žrtve ostvariti nekakvo zajedništvo i suradnju na gradnji bolje budućnosti naših regija i gradova, prije svega evo cijele Hrvatske? Tako, 26 godina je prošlo od pogibije 18 bjelovarskih branitelja. Mi smo došli ove godine odati im dužnu počast za sve ono što su učinili za, ne samo za Republiku Hrvatsku, ne samo za Posavinu i za Slavonski Brod, već i za Bjelovar, jer svi smo mi svjesni da su oni ovdje branili i Bjelovar, a ne samo Slavonski Brod, jer da se dogodilo ono najgore, dakle da nisu to uspjeli napraviti, jednog dana bi sigurno se bitka vodila za Bjelovar. Tako da doista treba odati počast onima koji su stvarali ovu državu, ali isto tako uz dužno poštovanje i odavanje pijeteta koji je doista nužan, mi ne smijemo samo na tome stati. Mi moramo se okrenuti u budućnosti, moramo razmišljati kako da upravo ovu žrtvu koju su oni podnijeli zbog na konto ove slobode naše države, da mi doista počnemo koristiti. Ja vjerujem da ljudi koji su dali svoje živote za obranu Hrvatske nisu sigurno očekivali da će danas biti ovakav egzodus mladih da odlaze u druge zemlje. Dakle, mi političari, upravo to i podjele u društvu, mi političari moramo malo više početi razmišljati o tome kako, na koji način
rekao bih, posložiti i osnovati sve one preduvjete za normalan život mladih ljudi da ostanu ovdje u Hrvatsku, da imaju plaće, da imaju normalne poslove, a manje se baviti ko će pjevati po koncertima, a manje se baviti sa tim jesmo li lijevo, jesmo li desno, i uoči izbora bilo kojih ove ili one vrste radikalizirati tijelo i lijevo i desno i na tome prisvajati svoje političke bodove. I, nažalost, ako ćemo ovako nastaviti ovim tempom, nisam siguran će još više imati koji glasati. Dakle, mi stvarno doista moramo okrenuti se budućnosti i početi stvarati predispozicije. Meni je drago što evo na zadnjim lokalnim izborima je jako puno mladih gradonačelnika došlo. Ja sad ih primetim, družimo se zajedno i vidim drugačiji način razmišljanja koji imaju u odnosu na naše nešto starije kolege, gdje uz dužno poštovanje trebamo ići komemorirati naše žrtve, polagati vijence, ali isto tako razmišljati i o onima koji ostaju, jer sigurno, kažem, bilo bi svima koji su položili živote za slobodu Hrvatske, bilo bi mi izuzetno drago da Hrvatska napreduje, da stvara, da doista naši građani imaju prosperitet i da nema ljepšeg sunca nego našeg ovdje hrvatskog sunca, nije ništa bolje sunce u drugim zemljama, ali doista za to se moramo svim im pomoćiti, prvenstveno političari i političke elite moraju promijeniti način razmišljanja i moramo ići u jednom sasvim drugom smjeru. Rat je završio, okrenimo se budućnosti, poštujemo naše žrtve, poštujemo one koji su dali živote za ovu zemlju, ali isto tako moramo raditi puno, puno više na prosperitetu ove zemlje. I to ne samo deklarativno i na papiru, na demagoški, nego zaista djelima. Samo rezultatima, mjerljivima. Dakle, zato i kažem, bez obzira što imamo veliku podršku u gradu Bjelovaru, oprezan sam, jer znam da tu podršku imamo upravo zato što smo zaslužili, jer ljudi vide da se nešto događa, vide da silnu energiju ulažemo i da doista nešto stvaramo, da se ne politiziramo, da se ne bavimo politikanstvom, ne želimo uopće ulaziti u priču ko će svirati za dan grada Bjelovara ili ko neće svirati za dan grad Bjelovara. Mene zanima hoćemo li iduće godine ostvariti svoj cilj, a to je da 1000 ljudi više imamo zaposlenih nego prije nego što smo preuzeli grad Bjelovara. Evo, pred nama je jesen koja će Bjelovaru tradicionalno biti u znaku brojnih manifestacija. Na što nas posebno pozivate? No, prošle godine smo pozvali na naš advent koji je bio, ja vjerujem, jako dobar. Vidjeli ste reakcije Bjelovarčana. Ove godine očekujemo još neka iznenađenja. Naravno, tu je naš Bjelovarski sajam na koji isto tako pozivamo Brođanke i Brođane. Doista mislim da imamo što za predstaviti. Sljedeće godine Terezijana, naša najpoznatija manifestacija, tako da evo, slobodno dođete u Bjelovar, vjerujem da ćemo imati što pokazati i da ćemo biti dobri domaćini. A Slavonci, taj dio središnje Hrvatske, dobro surađuju na mnogim poljima. Pa evo, mi smo vidimo to, istano, to ste i vidjeli, tako je da dosta surađujemo sa Slavoncima. Ovo je naši OPG-ovci, dakle, udruženi u udrugu Dar Bilogore, dakle, ima ih preko 30-ak, su uspostavili suradnju sa OPG-ovcima sa područja Slavonije, imali smo i našu Slavonije u gradu Bjelovaru, što je bila jedna novost. Prvi put smo tako nešto organizirali, bilo je sjajno posjećeno, gdje smo mogli kušati u gradu Bjelovaru i sjajne specijalitete iz Slavonije, od fiša, od čobanca, pa sve do vašeg nezaboravnog kulena, tako da doista mislim da evo, ćemo se i ove godine isto tako družiti na manifestaciji Dani Slavonije u Bjelovaru. Ništa, očekujemo da ćemo se vidjeti svakako i u Bjelovaru, da ćete nam vi češće malo doći u Slavoniju, pa i vaši, dakle, predstavnici udruga koji itekako mogu imaju što prezentirati ovdje Slavoniju, poput recimo vašeg meda. Tako je, tu smo poznati po medu. Ja vjerujem da imamo jedan od najboljih medova u Hrvatskoj. Imamo jako puno proizvođača meda na području grada Bjelovara i naše Bjelovarsko-bilogorske županije i stvarno po medu smo jako prepoznati i mislim da doista imamo se čime pohvaliti. Pogotovo bjelovarski doručak je vrlo ukusan. Probao sam ga osobno i zaista jedinstven u Hrvatskoj. Zaista hvala lijepa. Meni je još draže da ga jedu svakodnevno bjelovarska djeca u vrtićima, jer zdrava hrana, svježa hrana, dakle, ne može biti alternativa. Dakle, ona je jedinstvena i meni je posebno drago, evo, u krugu 3-4 km od grada Bjelovara sve što se proizvede od naših OPG-ovaca dolazi na stol svakodnevno u naše škole i vrtiće. Gradonačelniče, sve to što ste sad pričali nam ovih proteklih pola sata emisije, brojni uspjesi koji ste ostvarili, zaista ne bi se to mogli sami bez vaših suradnika, bez vaših vijećnika u gradskom vijeću, kolege predsjednika gradskog vijeća i vaših najbližih suradnika, zamjenika i djelatnika u gradskoj upravi. Pretpostavljam da imate za njih poruku.
Pa je, istina, to ste jako dobro i jako dobro ste ovoga to na kraju apostrofirali. Ne može jedan čovjek napraviti sve. Moram se zahvaliti naravno svojim koalicijskim partnerima. Imamo tu je HDZ, HSS, Akcija Bjelovarsko-Bilogorska, moji suradnici, novi mladi tim ljudi u gradskoj upravi koji su se stvarno dali puno truda, da stvarno u godinu dana napravimo jako, jako puno za grad Bjelovar. To se vidi, čak i kritičari to priznaju. Naravno, oni uvijek hoće da bude još bolje, još jače, to u redu. Ali meni je drago da svi priznaju da se stvarno puno napravilo i ono što nas sad očekuje je da svi zajedno, jer bez te zajedništva koje nam nedostaje u hrvatskom društvu općenito, neovisno, svi smo mi iz raznih stranaka, ali kada izbori prođu, to trebamo zaboraviti i zajedno prionuti, jer bez gradskog vijeća, bez odluka koje se donose gradsko vijeće i gradonačelnik je samo jedna obična figura. Tako da upravo to, na jednom zajedništu trebamo raditi puno više, puno bolje, puno jače, a evo, bez zajedništva gotovo da ništa ne možemo ni napraviti. Na kraju, u ime Slavonsko-brodske televizije, htio bih vam se zahvaliti na dosadašnjoj uspješnoj suradnji sa Slavonsko-brodskom televizijom, na medijskoj prezentaciji zapravo svih vaših projekata i rada u gradu Bjelovaru. Vjerujem da ćemo nastaviti suradnju. Hvala vam lijepo i još jednom zahvaljujem se na pozivu u emisiju i naravno pozdravljam sve građanke i građane grada Slavonskog Broda koji su nas pratili u ovu emisiju. Gledatelji širom zapravo ovog dijela kontinentalne Hrvatske koji nas gledaju u dva regije. Hvala lijepa. Hvala. Poštovani gledatelji, s nama je bio gradonačelnik Bjelovara Dario Hrebak. Razgovarali smo evo o sjajnim uspjesima i projektima koji su ostvareni u tome gradu, prijateljskome gradu koji nas također gledaju svi na području grada Bjelovara i okolice. Srdačan vam pozdrav posebno, a i vama svima koji ste nas pratili u presingu. Ostanite dalje uz naš program i vidimo se svakako u sljedećoj emisiji u sljedeći četvrtak. Do tada, lijep pozdrav i doviđenja.